Bio sam okrenut leđima, pa nisam ne vidio koliko ste došli. Jako vam se zahvaljujem da vas toliko ima na ovome skupu. Na početku ću vam ja reći nešto što ćete mi možda trebati malo oprostiti iz razloga što živimo vani 30 godina, pa ću neke riječi možda malo pomiješati, pa mi nemojte onda zamjeriti na tome, jer ipak je to jedan dio mog govora na njemačkom području i njemačkom govornom području i njemačko pričanje, pa tako da su se možda neke riječi kod mene izgubile, ali smisao će ostati i on će ostati vama u ušima i sa vašim srcem izaći odavdje. Pozdravljam sve ove domaćine goste, pa i naše goste iz iseljeništva koji su došli iz Švicarske, Njemačke, čak Australije. Sve vas lijepo pozdravljam, neću ništa posebno nikoga najavljivati. Ono što ste vi htjeli čuti, ja ću to vama sada reći. Nešto što je jednostavno, ono se rodilo kod mene prije godinu i pol dana. U Frankfurtu sam dobio, moram se sad malo pohvaliti, jednu prestižnu nagradu su mi dodijelili za najuspješnijeg poduzetnika u iseljeništvu. Ne kao govornika, to ćete primijetiti, ali kao gospodarstvenika, da. U tom mom govoru, dok sam isto gledao kao vas ovdje, pa čak i mladi ljudi koje vidim ovdje prisutne, mi je dalo snagu i rekao sam, nešto moramo učiniti. Ajmo napraviti jedan klub koji će pomoći hrvatskim proizvođačima. Ja ne govorim sada hrvatskim biznismenima. U Hrvatskoj ima jako veliki biznismena koji njih mi ne interesiramo. U tom momentu mog izlaganja u Frankfurtu prije godinu i pol dana su mi nakon moga govora došli mladi ljudi od nekih 25-27 godina, lijepo obučeni, mladi dečki koji pričaju dva materinska jezika. Kad kažem dva materinska jezika, onda kažem da je jedan hrvatski, a jedan njemački ili engleski ili francuski, jer je tamo rođen. Znate, nije isto da ja produkt hrvatski, kvaliteta, ja govorim o jednoj kvaliteti, kvalitetu koju smo svi mi prepoznali i svi mi u iseljeništvu tu kvalitetu ostavili u sebi i ona je još uvijek ista. I mi smo rekli, ajmo tu kvalitetu sada predstaviti strancima, da stranci uživaju u toj našoj prirodnoj kvaliteti. Znate, kad dođu 10 mladi ljudi i kažu da, ajmo to napraviti. I kad dođe mladi čovjek i predstavi taj produkt, nije isto kad ga predstavim i ja. Nije isto da ga predstavi isto čovjek koji dođe svoj produkt, da plasira na stranu tržišta. U meni se još uvijek osjeti govor stranca prema jednom velikom uvozniku u Njemačku, Švicarsku ili neke druge zemlje. Zato sam došao na ideju tih mladih dečki, studenata, sa par jezika, da bi mogli pomoć privredi. Nemojte me krivo razumiti da ja sada kritiziram vladu, politiku. Nas to ne interesira. Niti se želimo u tome osvrtiti na to. Svi rade svoje poslove, jako dobro rade. Ali mi ćemo napraviti ono najbolje za nas što je. Rekao sam, nećemo raditi sa gigantima. To nije naš cilj. Mi ćemo raditi sa malim, srednjim proizvođačima. Moj dolazak na Krk i Cres dva puta, vidim tu da je zlatne ljude koji su me počastili, ugostili, predstavili male i srednje poduzetnike, i bio kod njih, njihovu proizvodnju pratio. I to je obiteljski rad. Taj obiteljski rad je jako važan danas. Znate, ako čovjek ima uljaru 110 godina, pa onda je to nasljedstvo, onda je to rad. I kao takav je vrijedan da izađe vani da ga se predstavi. A to ćemo napraviti mi. Imam dobre partnere. Njemačka, gdje smo osnivali osnivačku skupštinu, napravili u Frankfurtu, svjetskog glasa, kao centrala u Švicarskoj, poslije idu kao podružnice sve jedna zemlja da osnuje svoj klub koji će plasirati svaki produkt hrvatski, onaj koji je za plasirat, za izvoz, a jako ih je puno. To će vršiti oni. Od onoga dana, 1. 5. svibnja u Frankfurtu će se ipak
nešto o tome datumu pričati, isto kao o datumu danas u Hrvatskoj koji je jako važan. Zato nam trebaju udruge, zadruge, ljudi koji su u direktnom kontaktu sa proizvođačima, opet ću reći, sa proizvođačima produkta kojeg stvaraju obiteljski. Dakle, on je prirodan i mene neće biti sramota da to predstavim u vani. Bila je ideja prije godine i pol dana da se klub kao klub ide profitabilan klub, što bi značilo da ćemo u iseljeništvu nas 10 investirati par miliona eura u produkt hrvatski koji se proizvodi ovdje, a da ide van. Naša investicija malim poduzetnicima i srednjim proizvođačima je bila da dobiju sredstva, ali ne da ga vraćaju u kamati, već u produktu. Dakle, mi suosjećamo to. Mi ne želimo na tom čovjeku sada zaraditi neki novac, ali želimo u tom produktu ga mi plasirati vani da ga on. Znate, u Cirihu na osnivačkoj skupštini je bio čovjek iz Požege koji je rekao: gospodine Petranoviću, mene zanima da mi da uzmete produkt i da mi ga platite. Cilj je taj. Ja sam rekao da gospodin Toljanić ga pošalje šleper za Njemačku ili Švicarsku da mu bude to plaćeno, da je on siguran u svom proizvodu. Ja sam bio na Krku, vidio sam postrojenja, ljudi koliko to rade. Naplate su, pretpostavljam, u Hrvatskoj dosta loše funkcioniraju. Zato je iseljena Hrvatska jedan dio svoga rada već dala, a ja sada želim da da drugi puta. A taj drugi put će baš biti tipa proizvodnje, proizvođača, da ima produkt